Poslanje svetog apostola Pavla predstavlja jednu od najuzvišenijih liturgijskih katiheza. I bez nje sve ono drugo što mi mislimo ili govorimo ili pišemo o liturgiji ne samo da nije istinito, nego može da predstavlja jednu od ozbiljnih prepreka u poimanju, poznanju i liturgijskom radovanju. I evo vidite i sami kako Majka Crkva ne zatvara njeno učenje u neke uske, elitne okvire, da to bude samo za nekoliko profesora liturgike i nekoliko njihovih omiljenih studenata koji, eto, poštujući njihovu riječ i njihovo učenje, bivaju izdvojeni od naroda Božije. I onda se tako stvara jedna grupa ljudi, jedna nazovi elita koja može da predstavlja ozbiljnu smetnju u duhovnom napredovanju ili sazrijevanju jednog naroda ili jedne zajednice, da li to bude manastirska, parohijska ili zajednica na nivou jedne eparhije, ne dao Bog, jedne pomjesne crkve ili još teže, još opasnije vaseljenskog pravoslavlja. A svi ti problemi nastaju kad se pažnja odvoji od učitelja, to jest od apostola. Apostol Pavle, braći i sese, on nema studente jednog fakulteta ili jedne uske zajednice. On je učitelj vaseljena. On je, ako smo pažljivi, mada nažalost najčešće nismo, on je učitelj sviju nas. Ti si, ako si pažljiv, učesnik svete liturgije, student i učenik apostola Pavla. A mi nepažljivi onda to prepuštamo tamo nekim ljudima, nekim specijalizacijama i onda je došlo do onoga do čega je došlo. Danas se saplićemo o ugaoni kamen i umjesto da zidamo na njemu, mi glavom udaramo u njegove ivice. I što je najgore, evo kako ovo naše vrijeme potvrđuje, mnogi i izgiboše na njemu. A sve zbog nepažnje. Ova poslanica svetog apostola Pavla predstavlja vrhunsku liturgijsku katehezu, vrhunsko liturgijsko učenje. I tamo gdje se apostoli slušaju i gdje se od njih uči, tamo se pred tajnom ćuti. Tamo se tajna blagodaću Duha Svetog doživljava, tamo se ne govori. Jer tajna ne može da se izrazi riječima, riječi su tu da pomognu, kao neka skela. Ali ako pokušamo da liturgiju iscrpimo kroz priču i pisanje o njoj, mi smo na pogrešnom i vrlo, vrlo opasnom putu. Apostol Pavle u poslanici Jevrejima i svim pravoslavnim hrišćanima, jer ova katiheza teška je, evo posljede teška i za naše uši, pa se odlučili smo za jeftinije izraze i za neuporedivo jeftinija učenja. A ova katiheza je izvan crkve nepojmljiva. To potvrđuje i činjenica da se ona i ne čita niti prihvata u ovom svijetu, ni ona i onaj koji je izgovorio i napisao. Sveti apostol govori, to je mnogo važnije za nas, jer mi se tu krećemo u liturgijskom prostoru, i objašnjava nam kako je to moguće da mi ovako smotani, ovako neznaveni, ne upropastimo crkvu.
Jer, evo pogledajte, i ova naša mikroliturgijska zajednica, po nekim našim osobinama, kvalitetima, mi bismo ovu stvar trebali da upropastimo. I ona bi odavno trebala da je pukla. Udri jedan sa svoje strane, maljem strasti, gordosti, ovaj drugi bije svojim rogovima, ovaj treći vuče na svoju stranu, to bi sve trebalo da je davno raskomadano. Počevši od nas sveštenika, pa idi dalje preko rasijanih pojaca i nezainteresovanog ili na pogrešan način zainteresovanog narodu. Znači, to bi trebalo neđe da se ugasilo. Bio je neki pokušaj, kao neki meteor, i kraj tamo zavladao. A vidite, nije tako u crkvi. Liturgija odlično funkcioniše. Vavi je savršena. Otkud to? Pa evo, apostol Pavle objašnjava. Govoreći nam, braćo, takav nam prvo sveštenik, arhijerej, arhijerej, vladika ili prvo sveštenik, trebaše. Vidite, kako diže svijest svih onih koji ga pažljivo slušaju, od svih onih imena, pa i imena Josifa Temišvarskog, i od svetoga Save, i Jovana Zlatoustog, Vasilija Velikog, svetog apostola Pavla, diže, odvaja i prenosi nas sve na onaj vrlo visoki nadnebesni nivo gdje se naš vladika, naš arhijerej, naš prvosveštenik nalazi sa desne strane veličanstva Očevo. On je, braće i sestre, arhijerej crkve pravoslavne. On je prvosveštenik i nema sveštenika izvan njega. Svaku svetu liturgiju on služi i ovu svetu liturgiju on služi. A kakav je on i kakav nam trebaš i kako ga dobismo, kaže, svet nezlobiv, čist, odvojen od grešnika, odvojen prirodom, bogočovječanskom ipostasju, on je potpuno odvojen od grešnika. On nikakve veze sa grijehom nema. Takva je i crkva, braći i sese. Takva, pravoslavna crkva, nema nikakve veze sa grešnicima. Ona je otvorena za grešnike, da ih osvećuje, da im grijehe oprašta, ali u njoj nikakvog grijeha nema. To je mnogo važno, jer danas sile demonske, a lako im jer smo mi nepažljivi, neposlušni učenju, guraju tu svijest, tu pomračinu da je i u crkvi grijeha ima. To nije tačno. Kako je rekao naš cijenjeni arhimandrit Jovan Radosavljević u nedavnom razgovoru sa njim, pa kaže, ljudi danas govore, crkva se raspada, nema više crkva, gotovo je. On kaže, nije tačno, mi se raspadamo, a crkva je sveta. Glava crkve je sveta, svo tijelo je sveto. I svi oni koji su bili poslušni, koji su učili pažljivo crkve, sveti su. Nema ni jednog da nije osvećen. Evo i danas sveta velikomučenica Jefimija, evo sveti Josif, novi arhijerej koga proslavljamo, i svi sveti, bez izuzetka. Kogod se Duhom Svetim i kroz liturgiju, blagoslovom vječnog arhijereje, sjedinio sa tim tijelom, on je postao svet. I svi mi, vjerujući na takav način, možemo postati sveti, jer nam je takav vladika. Daj Bože da su nam i vladike na zemlji sve takve. I mi se molimo u crkvi da budu takvi.
da budu živi, zdravi, dugovječni, sveti i da pravilno upravljaju riječju istine njegove. Koga njega? Arhijereja, Hrista. Odvojen od grešnika i pazite sad, kaže, zato je važno pažljivo slušati, jer te katiheze su prejake. Pa pazite, sa zemlje odjednom, u dvije riječi, skok i kaže, i viši pod nebesa. I ajde ti sad to sklopi u svojoj glavi koja je preispunjena zemnim i niskim mislima. Mi se vučemo po zemlji. Mi se prepiremo, braće i sestre, ko se gdje okrenuo u crkvi, kako ko stepuje po oltaru i oko časne trpeze, kako skače, kako čučne, kako se okrene. A ovdje Pavle govori o arhijereju koji je viši od nebesa i potpuno odvojen od tih gluposti i zaglupljujućih polemika. Potpuno odvojen. To su sve posljedice grijeha, a u njemu grijeha nema nikakvog. To je sve posljedice nečistote, a u njemu nema nečistote. On je svet, čist, nezlobiv, a ovo su posljedice zlobe ljudske, zavisti ljudske. U njemu nema ničega od toga. I na kraju viši od nebesa. Pazite, to nisu jeftine riječi. Vladika crkve pravoslavna, vječni arhijerej, je viši od nebesa. Onaj koji nam služi liturgiju, koji živi sa nama u vremenu, u prostoru, koji dijeli sa nama naše muke, koji nosi sa nama naše krstove, naše tjeskobe, koji sa nama ratuje naše dobre, blagočastive ratove. On je u isto vrijeme viši od nebesa, a ne samo i fizičkih nebesa, nego angelskih visina, iznad svih visina, iznad svih nebesa, koliko god da tih nebesa ima, on se nalazi. I dok služimo liturgiju, braće i sestre, pažljivo, ako se uključujemo, mi se uzvisujemo na te visine, nadnebeske visine. Jer onaj koji je viši od nebesa, tu je sa nama, evo konkretno, i u ovom našem manastiru, i u ovom našem gradu. I zato je liturgija tako zahtjevna i zato tu ne smije da bude promašaja. Jer malo li promašiš, obruka se, osramoti se. I to vrlo lako i obruka i osramoti lošim raspoloženjem. Pa pogledajte i mi, da nije takve milosti Božje, pa nas bi davno zemlja sve trebala da proguta. Šta se nama sve daje? Kakve mogućnosti kroz svetu liturgiju, a mi nezadovoljni, jer nam zemlje fali. I onoga što zemlja rađa, a što je nebesima nepotrebno, a nama kroz liturgiju ponuđeno. To je, braće i sestre, to je velika opasnost. I mnogi duhovno obolijevaju upravo zbog te neblagodarnosti, a ne bivajući ni svjesni gdje su se posjekli i sebi ranu, duboku ranu nanijeli. I kaže, koji nema potrebe kao oni prvosveštenici starozavjetni, da svaki dan prinosi žrtve, najprije za svoje grijehe, a potom za narodne. Nema potrebe za tim. Kaže, jer on ovo učini jednom zauvijek, primjevši samoga sebe. Jednom zauvijek. Pogledajte kakva sila. Pogledajte kakva moć. Jednom primio, a mi ovu našu liturgiju, jer mi se nalazimo u onom zauvijeku.
Ušli smo u taj prostor, blagodatni, oblagodaćeni prostor vremena, i ušli, uključili se u tu žrtvu, u to svešteno žrtvoprinošenje, ušli u liturgiju Božju. Ovom liturgijom mi se uključujemo u taj tok, jednom u one dane u Sionskoj gornici, Golgoti, Jerusalimu, Jelenskoj gori, i ovom liturgijom mi se uključujemo u te događaje, jer to je bilo tada izvršeno, ali za uvijek da važi i da dejstvuje. Služeći svetu liturgiju, mi se uvijek uključujemo u taj plan postojanja ili spasenja, domosloja spasenja Božjeg. To može biti danas, to je bilo juče, služili smo juče liturgiju, to će i biti sutra. Do kraja svijeta i vijeka ta žrtva će osjećivati. Nema potrebe da Gospod ponovo dolazi, nema potrebe svake godine da se raspinje, nema potrebe da ponavlja priču, nema potrebe da umire, da vaskrsava, da se vaznosi. Dovoljno je jednom i zauvijek da djeluje. Takav je naš arhijerej, takav je naš vladika, takav je naš Gospod, takav je naš spasitelj, takva je naša crkva. Jer zakon postavlja za prvosveštenike ljude koji imaju slabosti, misli se na stari zakon, a riječ zakletve poslije zakona postavlja sina vavijek savršenoga, uvijek savršenoga. To je ono što smo govorili. Crkva vavijek savršena, jer je u temelju savršeni Bog, jer je glava savršeni sin, vavijek savršeni. Nema što da brineš hoće li tako uvijek biti. Nema što da se bojiš da neće doći do nekakvih promjena, izmjena, smjena, svrgavanja, bolesti, smrti, grijeha. Toga u njemu, kako reče sveti apostol, nema. I ne može, po prirodi ne može biti. On je vavijek savršen. Zato, braće i sestre, duša svakoga od nas može da se liječi i treba da se liječi od svih onih strahova, sumnji, zebnji. Pritom mislim i one duboke strahove. Jer u crkvi nema potrebe da se plašimo. Sve je savršeno i vavijek će biti tako. Taj mir koji imaš, slobodno prenesi svojoj djeci, slobodno prenesi svojim unucima, praunucima, čukun unucima. Tako će biti do kraja svijeta i vijeka. Pogledajte kakva katiheza, pogledajte kako kao Bog razgoni sitne đavolčiće, sitne pričice, sitna, presitna tumačenja i liturgije i crkve. Pogledajte kako moćno tumači naše živote, pogledajte kako moćno mijenja našu bolesnu svijest, našu samoobmanu. I gdje si, i ko si, i gdje se nalaziš. Samo jedna katiheza apostola Pavla, da ne govorimo o celokupnom njegovom učenju i njegovom i drugih apostola. Kaže, a od ovoga što govori smo glavno, pazite u dvije riječi šta sve reče. Šta nam sve otkri? Pa onda, želeći sve to glavno, ali on želeći da istakne, da zapamtimo, da izdvoji ono što je glavno, što je suština svega. A od ovoga što govori smo glavno je, to jest bez toga ne možeš nikud, bez toga nemoj ništa drugo da hvataš, da izdvajaš. Mi imamo takvoga prvosveštenika koji sjedi s desne strane prestola veličanstva na nebesima.
sveštenoslužitelj svetinje i istinske skinije, koju postavi Gospod, a ne čovjek. Zlatousti Jovan, a krećemo se njegovim liturgijskim činom, a on je sve ovo jako dobro znao, jako dobro osjećao i živio, jer je duhovno bio i tekako sroden sa apostolom Pavlom, pita, a i danas nas pita, poslije ovoga mi imamo takvoga prvosveštenika koji sjedi tamo gdje sjedi sa desne strane veličanstva. Sveštenoslužitelj istinske skinije, crkve koju postavi Gospod, a ne čovjek. Pa pita, šta ti još hoćeš? Ovo imaš. A mi, on to ne govori samo za njega i za Pavla, i za Petra Prvovrhovnog, i za 12-oricu, i za 70-oricu, on to ne govori samo Korinćanima, Jevrejima, on to govori i nama, jer jednom za svagda, vavijek savršen, mi imamo... Mi, braće i sestre, mi koji smo u crkvi, dakle, to je naše, to nam je darovano, dakle, imamo. Onda pita Zlatousti, jeli, a šta ti još hoćeš? Jeli, moguće da tuguješ poslije svega ovoga? Ti tuguješ? Ti zavidiš, ti mrziš, ti otimaš, ti stičeš i trudiš se da stekneš nešto mimo ovoga, pa tebi stvarno nije dobro. Ti si pogludio, u tebe je đavo ušao, jer samo se đavo, braći i sestre, ne raduje ovome, samo on ovo ne može da primi. I ne želi da primi. Svi u crkvi koji se ovome ne raduju, oni svojom tugom projavljuju kojega su duha i kojim je otac. Od kojeg sjemena su začeli ta neblagodarna raspoloženja. Dakle, i mi, evo danas, poučeni, jer pazite, ovo je bila lekcija svima nam. To što mi prespavamo apostole, to će nas u, ne daj Bože, ali ako ga prespavamo, to će nas u vječnosti učiniti vječno budnim, u vječno budnom, to jest vječno neugasivom ognju. To što mi prespavamo apostole, probudit će neuspavljivog crva. On nam je rekao svima danas, možda ga juče nismo čuli, možda nam to do danas nije bilo jasno, možda nije bilo dovoljno jasno. Evo ovom liturgijom, iako mnogi od nas nisu očekivali da će se nešto posebno desiti, odradit ćemo liturgiju, ispjevat ćemo, služit ćemo i idemo dalje. Međutim, vidite, braći i sestre, samo malo zagrebemo kakva svjetlost, kakva riječ, kakve dimenzije. Nažalost, nama prilično tuđa atmosfera, strana, kakav sad prvosveštenik, kako viši od nebesa, kako to imamo, ja mislio, nemam ništa do još malo za paku cigara i za pola rezervara goriva i jednu dopunu. To je sve što imam. Imamo, braće i sestre, samo ostanimo u crkvi, u skiniji koju postavi Gospod, a ne čovjek, i nemojte da se plašimo. Ono što je Gospod postavio čovjek da razori, to je nemoguće. I mi potvrđujemo, naša zajednica potvrđuje da je crkvu, ovu našu skiniju i ovaj naš mikroliturgijski prostor, a i vaseljenski posmatrano, postavio Gospod. Jer da nije tako, mi bismo sve ovo porušili.
kao što se države i državni društveni sistemi ruše, jer ih je čovek postavio, crkva jer je Bogom postavljena i zasađena, ne može da se sruši, koliko god mi navaljivali na nju. Zato nemojmo da se plašimo, crkva će i vrata adova nadvladati, jer je glava crkve razoritelj ada, a naš spasitelj, vječni, savršeni, prvosvešteni Gospod Isus Hristos, kome se poklonimo i danas i u liturgiji do kraja vremena i do početka vječnosti zajedno sa Otcem i Duhom Svetim. Amin Bože. Amin Bože.